Evo dobro večer još jedanput. Moje ime je Balint Varga i ja ću držati večerašnji webinar u sljedećih 60 minuta. Ćete dobiti sve potrebne informacije o ovoj poslovnoj mogućnosti, o ovom projektu, da vidite o čemu se tu radi. A nadam se da me i dalje čujete, pa evo molim još jedan feedback od 1 do 5 opet da vidim je funkcionira. Odlično. Evo dakle, vrijeme je novac, pa vrijeme je da i krenemo raditi. Danas sam odlučio da vam prvo kažem sve nove informacije, bez obzira što znam da ovdje ima dosta novih ljudi, ali red je da na samom startu i svima koji su tu, da dobiju sve ono što je novo napravit ćemo jedan kratki osvrt na ono što se događalo u proteklih 10-15 dana i što će se događati u narednih 10 15 dana isto, isto tako unaprijed. <clears throat> Ovu sliku koju vidite sada, to je onaj strop ili plafon u Ekotehno parku gdje smo Kristijan i ja, bili proga sedmog i gospodin Junicki je to osmislio. Dakle, svi oni koji su do 16.4.2017. godine kupili paket za minimalno tisuću dionica i koji su otplatili paket do 16.4. Kako su u back office -u upisali svoja imena, tako se to onda dizajniralo i napravilo na 404 ploče, njihova imena su se pojavila. A dijelo junitskog on je to zamislio da to bude kao zvijezdano nebo. Dakle, stvarno je bilo lijepo to vidjeti, pogledati. Nalazi se preko 10.000 imena, a što je investicija veća, to je ime ime veće upisano. Tako da, evo da znate što je to i što se, zbog čega su ta imena. Vidjeli ste da sam objavljivao u Facebook grupi gdje smo po svaki dan stavljali po jedno slovo i evo sada neki dan su onda objavili kompletno sve, dakle 10.000 investitora. Ja mislim da je to jedan valjani razlog ako netko radi jedan projekt, da postavi imena svojih investitora, da koliko vjeruje i koliko cijenite svoje investitore. Znamo da neke kompanije nikada to ne bi napravile zato što nikada i ne žele ostvariti projekt nego je bitno da pokupe novce i da nestanu. Mi smo bili tamo, vidjeli smo kako to sve lijepo izgleda, uslikali smo koliko smo mogli, a na web stranici kom to uvijek možete i vidjeti. Dakle, gospodin junitski ekipa se zahvaljuje svakom investitoru koji je investirao u ovaj projekt i koji će još investirati jer mi smo iako malim dijelom 15% od ukupne investicije u ovaj projekt ali opet smo bitno sudjelovali u razvoju ove kompanije koja, ja sam siguran, postaje sve veća i veća, jednog dana će biti jedan veliki gigant jer samo u Indiji ako se između 300 i 400 projekata, kao što je gospodin Baburin rekao u intervju, ako netko nije čuo, poslušao, može u Facebook grupi i na mailu isto ste svi dobili čuti kako je Baburin to upravo ovih dana izjavio. Zatim, znamo da je predana nova hala, za proizvodnju u odnosno u marini gorka evo na karti to se nalazi e, malo južno e, jugoistočno jugo od e, minska to je ta tvornica i sada je tvornica e, to je malo serijska proizvodnja tvornica je dobila novu halu odnosno nove dvije hale u kojemu će se proširiti proizvodnja a ova tvornica će biti dovoljna za potrebe svih ciljanih projekata u europi dakle turska slovačka mađarska ako potpišu ugovor za beč <gled> bjelorusija dakle evo tu a evo ovdje možemo vidjeti halu sa prednje strane i priprema se jedno skladište, to je u projektiranju, koje će biti isto za nekoliko mjeseci, jer takve hale se jako brzo sagrade. A u onoj tvornici, kojemu je već počela serijska proizvodnja, možemo vidjeti na slikama boseve, dijelove kako se sastavljaju, jer znamo da 40 takvih vozila, treba biti završeno i poslano u Indiju jer je tamo ciljani projekt od 15.9. trebaju dobiti završnu dozvolu i onda će moći tamo početi, evo vidite ovako kako lijepo izgleda, dakle u jednoj tvornici koja je opremljena najmodernijim strojevima s preciznošću kod proizvodnje kotača je to posebno važno, 2 nanometra, tako da je to preciznost kao kod laboratorijskih aparata. Evo ovdje možemo vidjeti sjedala. Ovo su kotači, još nekoliko slika kotača. Inače i to možete skinuti sa službene RSV stranice. Evo ovdje su ti gotovi Unibusevi U4210. Koji će biti sastavljeni i poslani, rekli smo, u Indiju. Evo, to je što se tiče toga. Ono što bih ja hvolio još sada i da uvedemo, mi znamo da ovaj naš posao je počeo jako lijepo rasti, vidite da sve rezultate od lidera postavljamo u Facebook grupu, tako da bih ja evo samo napravio jedan osvrt zadnjih desetak 15 dana, dobili smo dosta novih lidera, pa bih pročitao njihova imena. Nada Špehar, Marija Petrović, Gordan Vilović, Olgica Mudri, Teja Dumbović, Mario Petković, Maja Medved, Rolando Štrbad, Mitja Kirm, Svjetlana Lang, Borislav Majstorović, Mirela Burić, Dobroslav Perić, Silvija Ujić i Sanja Silvaš. Evo to je rezultat zadnjih 15 dana, nadam se da nisam nikoga i izostavio, ali vidite da posao jako lijepo raste i jedan lider, neko kaže lako je to napraviti, ali ipak treba ostvariti jedan rad, zato potruditi se, dati informacije svojim suradnicima i onda naravno rezultat dolazi. Imamo i, Teja Dumbović sam rekao, Uh, imamo i uh, mastere, već stare naše uh, znance od Iri Simonović, Nikica Cvitanović, Kristijan Spariosu, uh, Margareta Varga. Imamo uh, dva nova mastera, to je Rajko Ujić i Jelka Đukanović. Tako da, evo ja njima ovom prilikom još jednom čestitam. Uh, svih sa kojima smo se vidjeli na seminarima, dobili su e, diplomu i šampanjac, a sa onima kojima se nismo vidjeli, e, to će dobiti prvom prilikom kada se budemo vidjeli. E, Imaćemo jedan seminar 7.10. u Budimpešti. Seminar će početi od 10 sati i trajeće do 17. E, to će biti u hotelu Holiday Inn u Buda Iršu ili pred građe Budimpešte i cijena još ne znamo, bit će do neki 20 eura ulaznica, naravno dobit će se tamo piće i nešto, sandviči, kolači, ne znam, nešto malo bolje organiziranije nego zadnji puta u Budimpešti. Tako da, evo, tko bude želio, ako treba organizirat ćemo i autobus, Zagreb, Ljubljana, Osijek svakako, Beograd, Novi Sad, vidjet ćemo koliko ljudi ima, da dođete i da vidite jednu međunarod, jedan međunarodni seminar. Inače, nisam rekao, o, ovi juni busevi prošli su 25 testova za dobivanje potvrde o suglasnosti za sve sigurnosne zahtjeve. Naravno, sve je to dobiveno i oni su spremni za vožnju i spremni su za vožnju Javno, za javni prijevoz. E, to je jako ovaj, važno jer ipak je 40 godina rada gospodina Junickog urodilo plodom i ova organizacija i i kompletno znači pripremlje i sve ostalo. E, imao sam e, ovi dana dosta i pitanja, znate da smo bili na jednoj turneji, e, Zagreb, Ljubljana, e, Novi Sad i Beograd, e, 2000 km, dva seminara, 30 sastanaka, e, bilo je naporno, Nikica me je pratio, e, zajedno smo to odradili, i ja mislim da je da, da će dati izuzetne rezultate, upoznali smo nove ljude, ozbiljne ljude, upoznali smo slušateljstvo sa svim novim informacijama i vjerujem da ćemo zajednički napraviti veliki uspjeh. Raduje me da sve više velikih lidera pridružuje nam se osim Hrvatske i Slovenije sada zatim iz Srbije, razgovarali smo sa ljudima koji su u nekim svojim poslovima imali više desetaka tisuća ljudi i oni su prepoznali kvalitet ovoga posla prvenstveno kao poslovne mogućnosti, a ja sam siguran da svi vi koji i slušate, koji ste već kupili naše dionice, da vjerujete u ovaj veliki, veliki projekat koje će nam svima donijeti jednu sigurnu budućnost. <gled> Tako da, evo, još jedne novosti. Upravo 20 minuta prije početka ovog webinara sam dobio informaciju da testiramo uplate preko Masteri Visa kartice, a to će biti ne znam da li sam stavio ovdje sliku, samo da vidimo. Evo master je. Evo, ovo trebamo istestirati, pa bih molio nekoga iz Srbije, Crne Gore, Bosne, Slovenije da istestiraju. Ukoliko ne prolazi, treba poslati ime i prezime vlasnika kartice i i e, zadnja četiri broja od master kartice ako ne prolazi ako prolazi onda je u redu i onda ćemo to poslati u support i tamo e, to možemo i na engleskom napisati i oni će onda ručno to odobriti tako da su implementirali ovu uplatu i jel e, prošlo jadro je dobro implementirali su ovu uplatu bez obzira što ne piše ali su provjerili da ove naše zemlje se ne nalaze na crnoj listi uplata i mi bi isto trebali znači proći ovaj, pro, da, da prođe uplata evo tako ja ću kasnije ovdje upisati i email adresu možemo odmah Evo ga. Huh. Dakle, ovako. Na ovu email adresu, ako nekome ne prolazi, napisati na engleskom da moja kartica nije prošla, molim ručno odobrenje. I ime i prezime i zadnje četiri broja, ništa drugo ne trebate upisati, napišite samo da je master ili viza kartica. Vize bi trebale prolaziti, a vidite imate ima ovdje sada četiri procesora, pa e, evo, e, da one kartice koje ne prolaze, da se i one odobre i mislim da bi onda trebalo e, do, od sada ići sve što se toga tiče, da bude sve u redu. E, zatim, što se tiče uplata preko banke, znači deviznu doznaku, e, tražit ćemo sada ovu, ovaj račun u FIO banci u Češkoj, koja je minimum za uplatu 2.500 dolara da se smanji na 100 dolara minimum ako se to odobri. Ako uspiju sa Fio bankom napraviti takav ugovor, onda više mislim da nećemo imati nikakvih problema sa uplatama. A ova banka u Estoniji, ona je jako dobra, jako brzo ide, ali je potrebno točno napisati zbog čega i ono kao što smo naveli u Facebook grupi i onda nema ni tamo problema jer tamo se može već od 10 dolara. Evo stvarno Skyway Capital kao brokerska kuća koja, sa kojom mi radimo ona će učiniti sve da ide, a iskreno rečeno oni jednostavno nisu mogli vjerovati da naše uplate neke preko kartica ne prolaze, a jer mnoge zemlje imaju bez problema i ovaj, ne, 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 ovaj nemaju takvih problema kao mi prilikom uplata iako je iskreno rečeno ja sam svaku uplatu deviznom doznakom napravio ja nisam do sada imao ali ljudi kada nešto ne upišu ili ne upišete mobitel onda, onda zaboravite na ovaj, to morate pisati u suport i to potraje dva tjedna dok se taj novac ne riješi znači kada šaljemo novac, mora biti upisan broj mobitela i to sa predbrojem zemlje, jer to je vaša identifikacija. Oni kad dobiju na račun i vi to niste naveli, onda ne znaju kome staviti. Jel? Da. Naravno, ADV radi bez greške, ja koristim, danas sam preko ADV-a stavio gore, tako da ADV predlažem svakome investitoru u Skyway-u, otvoriti i polako verificirati. Znači, to imajte na umu, jer treba će vam kasnije ako budete vadili novce, ADV Cash je trenutno najbolje ili možda jedno od dva najbolja rješenja. Evo, toliko o informacijama. Imamo još 8 dana do nove faze, 8 dana i 2 sata. Odbrojavanje je počelo, to ste vidjeli. Dakle, ulazimo uskoro u desetu fazu, kada će od 25 do 40% biti manji paketi, znači za isti iznos dobit će se manje dionica. To je normalna stvar jer sa prvom fazom su počeli sa jednim diskontom i tako do 15. faze će se raditi kada će u 15. fazi biti 1 naprema 20. Još ne znamo točno kada će ići 11. faza, ali rekli su vrlo skoro, tako da je moguće da nakon mjesec dana već najave 11. fazu i trebali bi tamo 12. prvi mjesec, barem po sadašnjem planu završiti čak svih 15 faza i nakon toga znamo da odmah kreće jedna unutarnja mjenjačnica gdje će svako moći još kupiti ili prodati dionice jer ako ste danas kupili na primjer 25.000 dionica za 250 dolara, vi ste platili 1 cent. Ako na unutarnjoj mjenjačnici bude to 10 centi, onda se 10, u deset vaš novac, isplati se prodati. Naravno, ako ne želite sačekati vanjsku burzu kada kompanija starta sa jednim dolarom. Ja sam jako uvjeren da će kompanija veoma brzo na burzu, trebalo bi sljedeće godine, dakle to je u planu, da li će to biti 8. mjesec ili 12. ili 5. mjesec 2019. to sada nitko u ovom trenutku ne zna, ali kompanija ako se cijena približi na unutarnjoj mjenjačnici, jel neću reći burzi jer nije pravilno, onda će na internoj burzi, ajmo tako reći, onda će kompanija morati izaći prije e, plana. A ako bude ovo kao što se i radi do sada, da će potpisati još 300 ili 400 ugovora samo u Indiji sljedeće godine. Ne smijemo zaboraviti, tu je Indonezija, tu su Filipini, tu je Vijetnam Uruguay... Slovačka, turska planira još, Emirati planiraju. Tu može biti čak i do 500 ciljanih projekata i onda kao što je Junicki rekao, mora se stati na loptu, idemo to isprojektirati. Ako ste projektant, ako ste inženjer, javite se u Skyway, 300 ljudi im je potrebno do kraja godine zaposliti, obučiti i e, tamo u Minsku se radi u uredima ima i slovenije jedan e, inženjer radi već sa njima tako da ovaj, i on im pomaže ovaj, u prevođenju nekih stvari ono što e, bi volio reći na samom početku da e, radimo svakojake reklame reklamiramo se na internetu ali jako je bitno da ljudima koji vam se jave date pravu informaciju, ne samo e, bit će 1 dolar, 10 dolara na burzi i onda čovjek jednostavno bude zbunjen. Znači, treba odraditi sa ljudima jedan razgovor, ako ne možete uživo, postoji Skype, Messenger, telefon, e, danas je to svima dostupno, e, objasnite ljudima sve, direktno jer mo, moraju dobiti pravu informaciju. Ne želimo da se šire krive informacije, neka to bude uvijek regularno, sve kako treba i uvijek davati službene informacije. Mi znamo nekada objaviti nešto, ali kažemo da je to neslužbeno, ali ja uvijek volim službenost, dakle, ono što kompanija objavi, to je mirodavno. A ono što jedan Rus stavi reklamu, pa ćemo mi s time motivirati, onda se samo može proširiti jedna neugodnost, jer ljudima se obeća milion, a stvarnost je sto. Ja mislim da ako neko dobije za godinu dana sto posto, da je i to više nego bolje, jer u banci dobiva manje od 1%. posto. A ne moramo reći milijun ako, ako imamo uh, obećanje ne obećanje nego plan opet nikad, nikome ne možemo uh, obećati nešto jer svaka investicija je rizik to svi znamo kad potpisujem ugovor i tamo kompanija kaže da ste svjesni rizika dakle oni to moraju reći ako bi kompanija rekla da ne postoji rizik, ja sigurno ne bi danas bio ovdje, ne bi ni investirao, ne bi nikome ni rekao za ovu kompaniju. Jer nikad ne znamo što će se desiti. Dakle, moramo biti svjesni rizika, ali moramo biti i svjesni jedne ogromne mogućnosti koja nam se pruža u ovome trenutku, jer vrlo mali broj ljudi, evo vidjeli ste, samo 10.000 ljudi je do 16.4. investirao, Tisuću ovaj dionica ili, ili više. A nas sada ima 350 tisuća ne znam koliko je ukupno investitora. Ali, ono što je bitno da nam dolazi sada ozbiljni veliki investitori koji će, koji uzimaju na milione dionica. I samim time se po planu može kalkulirati da će tamo do 12. prvog možda drugog mjeseca to sad niko ne može reći od prve završiti svih 15 faza, ali neće biti nikakav problem ako to bude 2 ili 5 mjeseci prije ili kasnije. Dakle bitno je da se kompanija realizira, da stane na svoje noge. Sad su već gotovo milijardu dolara dobili od ciljanih projekata i naći ćemo informacije što se tiče ima jedan financijski izvještaj za park koliko je sve utrošeno to ima na web stranici samo treba neko pronaći staviti van a ono što sam što ću pripremiti to je sve sada ljudi više i više traže a da objasnimo sve ove kompanije koje se nalaze u korporaciji BVI to je dakle matična kompanija, ali marketiško ima je Skyway. A Što je Skyway Capital, što je BVI, što je Holding, ko je izdao dionice, tko će ići na burzu, ja ću to sada polako pripremiti sa dokazima, sa sjedištem, sa telefonskim email kontaktima i onda ćemo to ovih dana staviti u Facebook grupu, tako da nema više i takvih nedoumica. Ja sam išao u Berlin, u Rigu, Budimpeštu, u Minsk. Ja sam sa tim ljudima, ja vidim da to funkcionira. Vidimo da akle ide izvor za ove projekte što se tiče gradnje ekoparka sve. Tako dakle, da ja to nisam nisam imao razloga istraživati, ali naravno ljudi koji nisu to vidjeli dolazi do određene doze skepticizma i jednostavno ljudi koji su možda izgubili u nekim drugim poslovima gdje su im svašto obećavali, ne vjeruju više nikome. Ali ovo znamo da je pravi posao, da je pravi projekt i da će to biti izgrađeno, a ja jedva čekam prvi YouTube video sagradnje ciljanog projekta vrijednog 30 milijuna dolara i ove unibuseve koji su pripremljeni za to u Indiji u rezidenciji Dalai Lame. Tako da kada krenu prve gradnje onda će dionice i jako jako brzo nestati. Uglavnom ja sam zadovoljan sa njihovim planom zna nekada 2-3 mjeseca profuljati ali do sada evo zadnje tri godine su jako dobro isplanirali i da im sve po planu a kraj će se malo i ubrzati tako da je bitno da sada još kažemo našim dragim ljudima za ovu mogućnost da dobiju sve potrebne informacije ali opet naglašavam dajte ljudima uvijek pravu informaciju. Ovo je toliko dobar posao, toliko dobra mogućnost da ne moramo ništa pretjerivati. <clears throat> ono što budete i kako vi prezentirali, tako će ljudi i prihvatiti i toliko dionica će uzeti. Ako vi reklamirate 250 dolara, nemojte očekivati da će vam neko uzeti paket od 1000 ili od 10.000, jer ono što reklamirate, to će i biti, ali? Ako reklamirate sebe, reklamirate kompaniju, onda će preko vas i uzeti ovaj sve ono što je u kompaniji. Evo dakle malo ovaj više informacije za uvod, ali puno toga se događa i organizacija nam je počela rasti, dobra je motivacija. Dobri su međusobni odnosi, radimo, trudimo se koliko možemo, uskoro ćemo ponovo obilaziti ove gradove i radimo dakle svim mogućim sredstvima. Evo što se tiče Skywaya, malo da i ovim novim ljudima koji su se sada naslušali novih informacija pa je možda nije jasno, dakle Skyway nije samo jedan, jedan novo prijevozno sredstvo jedan tramvaj novi koji lebdi iznad tla dakle sve to tako ovaj, čudno možda izgleda nadam se da ste uspjeli vidjeti neki video ono, ovo su sve video vizualizacije iz ciljanih projekata dakle Habarovske onda grad Mogilev pa Ukrajini, gradovi i tako dalje. Tako da ste mogli vidjeti kako će to uskoro izgledati, a 30 ciljanih projekata koji su već potpisani, već ove godine dakle moći ćemo vidjeti prve gradnje, a sljedećih 2-3 godine će sigurno biti 30, 50, možda i 100 projekata koji će svakodnevno funkcionirati i ljudi će se voziti u njima. Dakle, mi danas kupujemo osnivačke dionice kompanije. 60 milijardi dionica je izdano, to se prodaje preko Skyway Capitala, dakle BV kompanija koja služi za organizaciju, to je korporacija, ona neće prodavati pa je osnovala jednu, možemo reći, brokersku kuću, odnosno tri brokerske kuće, jedno od toga je Skyve Capital i mi smo članovi Skyve Capitala. Kada kupimo dionicu, mi dobijemo certifikat prvo od Skyve Capitala, kada se iz sredstva iz Skyve Capitala prebace svakoga petog u mjesecu u holding, tada nam se certifikat poništava i dobivamo novi certifikat od holdinga sa kojima će se ići van na burzu. Evo, o tim kompanijama ćemo u sljedećih 7 do 10 dana sve objasniti, razjasniti tako da svi imaju jednu svjetlu informaciju o tome. Jer naravno ovdje se nema, nema ništa za kriti i to je jako dobro jer kompanija je stvarna, stoji čvrsto na svojim nogama i ide naprijed. Gospodin Junicki, Anatolij Eduardović Junicki, a vidite gore sliku, bili smo s njim sada u Minsku, 1. i drugog sedmog, ovo je baš konkretno drugog sedmog u Minsku na seminaru gdje je bilo 600 ljudi, a dan ranije na, u Ekoteknoparku, to je 65 km od Minska, jedan grad, 22.000 stanovnika, Marina Gorka, tamo je Skyway dobio zemljište za izgradnju poligona za prezentaciju i e, testiranje ove tehnologije. Gospodin Junicki je prvi čovjek Skyway grupacije, 39 godina je radio na pripremi, više od 140 patenata, 200 znanstvenih radova i on je dakle osoba koja je 51% vlasnik Skyway grupacije, odnosno korporacije. A, treća diploma je dobivena. To je baš tamo u Minsku su rekli da su dobili treću zlatnu kočiju za najinovativniju tehnologiju godine. Nakon toga par dana su išli u Ženevu da podignu ovu zlatnu kočiju. Imaju certifikat o solventnosti, dakle o sigurnosti ISO 9001 zadovoljava potrebe u svakom pogledu. Rekli smo 25 različitih testova sigurnosti se radilo, to nije SkyWay radio naravno, nego e, institucija koja je zadužena za sigurnost e, kod kona se to zove homologacija, tako da je to napravljeno, a naravno u svakoj zemlji će još dodatno isprobati testirati. Australija to je već bila, napravila u Minsku, zato su mogli ići jedan korak naprijed sa svojim projektima i sad su na 95% rješavanju papirologije. Ovdje je još dobivena dozvola za projektiranje i dozvola za gradnju treće i četvrte razine složenosti. Dakle, dozvole, projektiranje, gradnja, sigurnostne mjere, sve je otvoreno. Još jednu dozvolu trebaju dobiti u Indiji. To će nam sada objaviti za nekoliko dana i onda može početi znači, Kompletna gradnja. E, zašto Skyway potreban? Prvo zato što je jeftinija izgradnja u odnosu na klasičnu željeznicu. E, gospodin Junicki je baš sada ovdje u Minsku nam rekao da svijet traži dvije stvari. Jedna je novo, novi način u, u prijevozu, mislimo, novi način prijevoza, dakle nešto novo moderno, A drugo što je jako bitno da bude povoljna cijena. Dakle, ove konkurencije što se nalaze pa se hvale da 100 milijuna dolara košta 1 km, mogu samo imati lijepe projekte, lijepe vizualizacije, ali to nitko neće kupiti. Naši projekti su, se kreću već od 1 milijun dolara po kilometru, ali tu su do 2, 2,5 najčešće, a to je puno jeftinije u odnosu na sve ostalo. Ako netko Treba održavati ove, ove, ovu konstrukciju, ova vozila, to je isto bitno jer je u pola cijena jeftinije u odnosu na klasičnu željeznicu i naravno ne troše dizel, plin ni benzin, a jako je važno za investitore jer 95% ciljanih projekata su investirali privatni investitori. To su uglavnom milijarderi iz Indije i iz Turske, Ujedinjenih Arabskih Emirata. Jedino je grad Mogilev po meni do sada koji je investirao grad, odnosno vjerojatno i država. A to je jako važno za investitora ako uloži negdje da ima brzi povrat uloženog jer on razmišlja ako će za 20 godina dobiti nazad, ko zna da li će živjeti do toga ako uloži 10 ili 20 miliona dolara ili 100 miliona. Jel? Međutim, ako to dobije za 5 do 10 godina, onda je to fantastično. Teoretski neki projekti već za 3,5 godine imaju povrat uloženog, a to je stvarno jako dobra investicija, jer kasnije ide samo znači, zarada od prometa. Što se tiče brzine, Junitski je mislio da e, jako je važno da jedna osoba iz jednog grada u drugi grad ili od jedne stanice iz donjeg grada u gornji grad izuzetno brzo dođe, jer svi se žurimo, nemamo vremena, a vi znate kakve su guže u prometu, pogotovo kad je špica, negdje od 15 sati do 18 sati, u svim gradovima. Evo u Beogradu smo neki ljudi morali i dosta i čekati baš zato što su zaglavili u prometu. A ja sam u Zagrebu prošli tjedan isto imao šta vidjeti jer sam 5 sati se vozikao po gradu i uglavnom je to bila velika guža. Tako da, brzine u gradu do 150 km, a van grada međugradski promet do 500 km je dozvoljeno za sada. Ako budu dozvolili više, ova vozila Unispeed mogu ići i do 800 km na sat. Možete se koristiti čitave godine, dakle ne smeta kiša, poledica, snijeg, led, ekstremni uvjeti, pustinje, velike hladnoće, znači sve može funkcionirati. Gdje god se to bude moglo, pokretat će se sa obnovljivim izvorima energije, od dvije do četiri vjetroelektrane, dvije solarne elektrane, koje će proizvoditi električnu energiju za ova vozila. Dakle, potpuno su ekološki, tihi, 60 do 65 decibela. Ako dođete u blizini crkve, ona bude, evo Rajko je mjerio u bilju, 132 decibela je bila glasnoća. A ono što je jako bitno, najsigurniji prijevoz današnjice, jer ne može se sudariti sa drugim vozilom koji ide u suprotnu pravcu jer on ide na drugom kolosijeku i ne može se sudariti ni sa životinjama, udariti čovjeka, niti neki kamion ili vozilo jer se nalazi na drugoj razini. Gradski prijevoz, unibus i unibike. <clears throat> Unibusevi su zamjena za tramvaj, gradske autobuse za šinobuse, trolejbuse, metro dakle sve ono što vozi od 2 do 168 putnika, odlični su, pouzdani i može se povezati i otoci razdaljene do 200 km, dakle ako su i dva grada blizu povezana, kao recimo Beograd Zemun, onda ne znam, Velika Gorica, Zagreb, Samobor, to se sve može dakle, sa juni busevima povezati. Unibike je sredstvo za prijevoz, imamo i tu 16 izvedenica, dakle dvije osobe najčešće, a može služiti i za druge svrhe, vidit ćemo kasnije. Teretni program ili Unicar za prijevoz svih vrsta materijala, specijalni tereta, tekući, rasuti teret, europaleta, dakle omogućeno za sve. I ono što je najatraktivnije, to je za velike brzine, speed povezuje gradove, znači međugradski promet 500 na sat do 500 osoba. Vidio sam danas da ima čak i sa 24, do sad sam mislio da je najmanje 42 izvedenica, ali i sa 24, recimo tamo gdje nema gusti promet, a opet je jako važno, može se povezati gradovi i onda je praktički jedno vozilo 500 km dva grada može opskrbljivati svaka dva sata polazak i to je ono fantastično. Jer ni autobus to ne može ni vlak, a čak ni avionski prijevoz ne može to savladati takvu brzinu prijevoza putnika. Jer praktički ovdje ste za jednu minutu unutri. I vozite se sat vremena i prevalili ste 500 km na aerodrovima. Čekate nekoliko sati da bi se u neki drugi avion, pa sve čakiranje i sve ostalo uvijek morate sati pol biti ranije dok izađete. Dakle, puno manje se vozimo u avionu nego vremenski, nego što čekamo u redu. Ovo su specijalni kotači, vidjeli ste sada, malo prije sam pokazao u Minsku, dakle oni su elektromotori i kočnice i pogon, sve na istom mjestu. Jedan fantastičan proizvod za 2 nanometra preciznošću, dakle stvarno nešto novo, nitko na svijetu nema ništa slično. Onda imamo i šine konstruirane, čelična glava, tijelo šine ispunjeno betonskom smjesom, guma unutri, apsorbira udarce i ne, ne, daje van zvuk, a 260 čeličnih sajli osigurava da vijek trajanja bude između 50 i 100 godina. Evo, usudili su se toliko reći. U živo izgleda jedna konstrukcija na ovaj način, 9 metara u dubinu, i ovo je recimo u ekoparku isto neki 7-8 metara u visinu. Ovdje možemo vidjeti vjetrenjače, solarne elektrane koje će proizvoditi električnu energiju i opskrbljivati. Čak oni kažu do 70% viška struje će proizvoditi ovi generatori. Jedno okretište, nije toliko bitno. Ovo je specijalni za, specijalne terete za europalete vidite može se ugraditi u skladište gdje se proizvodi pakuje stavlja se i e, ova vozila mogu voziti u bilo koji grad evo e, baš sam slušao Baborina da govori da ovi e, kamionski prijevoz čak e, su sretni da se ovo uopće nije konkurencija tamo u indiji gdje se pregovaraju, jer ima mjesta gdje kamioni izuzetno teško opasne e, one puteve moraju prelaziti, a sa ovim se riješi i doveze se do parkinga kamiona i oni dalje voze ovaj, terete. Tako da e, može se tu dogovoriti sa svima, naravno i sa lukama i sa cestovnim prijevozom, dakle ovo može samo pomoći. Ovako će izgledati jedna stanica, dakle ljudi ulaze u stanicu pomičnim stepenicama ili liftom, penju su so gore, na prvoj razini međugradski promet, a gore na drugoj razini i unibusevi dovoze i odvoze putnike sa brzinom do 150 km na sat. Jednostavno, ovaj način prijevoza će ubrzati cirkulaciju ljudi, pojednostavit će, Skratit će vrijeme putovanja, a cijena će ostati na razini naj, najpovoljnije. Dakle, cijena će konkurirati sa svim mogućim e, ostalim konkurentima. dakle ne, ne, Nećemo to nikada ni govoriti da ćemo za tri godine izbaciti sve ostalo da će biti Skyway. Pa još uvijek ima i zaprežna vozila, a oni su se vozili već ne znam, tisućama godina. <kled> Tako da ne treba pretjerivati nikada. Ovdje možemo vidjeti da je UniBus ispod, iznad je UniSpeed. Kotači za UniBus, UniTrack i UniBike su isti, tako da se mogu i na istim tračnicama, ali ja mislim da će to biti jako jako rijetko, jer za određenu namjenu će neka kompanija naručiti teretni program, a druga će naručiti gradski. Eventualno UniBus i UniBike će se možda malo više i kombinirati. Evo to je ovaj, ovo vozilo sa 42 mjesta koji ide 500 na sat. Zatim ovo je Unibus koji 42 mjesta isto. On ide 150 na sat. Predviđen je za lagani ukrcaj hendikepiranih osoba i postoji mjesto za invalidska kolica koje se pričvrsti na određenom mjestu. I ovo je prva slika unibike bajka kada je Ekotehnopark bio otvoren samo sa jednom trakom. I tada je bilo jako hladno i kod nas je bilo minus 20, a i tamo je bilo minus 22, minus 25 a radnici su u ekoparku marljivo radili da makar jednu takvu traku naprave. Rezultiralo je 130 delegacije na razini ministarstva, evo sad sam čuo da je bilo nekoliko predsjednika iz Kazahstana, ne znam, Mongolije, tamo uglavnom Ruskih, bivše Sovjetskih republika u posjeti. Ovo je jedna prekrasna slika, koja nam pokazuje pravi Skyway, dakle možete se voziti bezbrižno, neće udariti divlju svijenju, srnu, dovoljno je visoko da ne naškodi nikakim životinjama, ne zagađuje apsolutno okolinu i vi uživate u pogledu, jedino što će biti malo brže ako ide 400-500 na sat, onda možete samo gledati u daljini. Evo dakle, Eko Park, vlada Bjelorusije im je dala to zemljište na 35 hektara, još 16 km pruge će se sada već početi raditi, zatim još 22 km koje će imati krivine, ukupno 40 km brze pruge i tu će moći testirati i najbrža vozila. Mi smo tu bili prvog sedmog na svečanom otvorenju gdje je bilo prisutno preko 5.000 ljudi iz ne znam koliko stotinjak zemalja. Ovdje možemo vidjeti jedan od testova Unibusa. busa. Ovaj čovjek sa desne strane od junickog odnosno sa njegove lijeve strane je prvi veliki investitor koji je pri 16 godina već milijun i pol dolara investirao u projekt, tako da nje zaslužuje biti i on na ovoj slici. tamo iza mene možemo vidjeti konstrukciju koja je rađena za teretni program, izuzetno čvrsta konstrukcija koja isto treba biti 30 odnosno 50 do 100 godina, tako da će ponuditi ovakvu vrstu gradnje. I ovo je teretni program, isto to smo slikali u ekoparku. Ovo crno je od gume i on se u toku vožnje samo otvori. Inače nisam rekao da i gradski i teretni program, vidite ovdje na početku ima jednu tomu i je antena, oni se kontroliraju iz jedne sobe, ova vozila bit će potpuno automatizirana i ono što ne polazi za rukom Mercedesu, Volvu e, i ostalim konkurentima automobilskoj industriji koji ne mogu napraviti potpuno robotizirano vozilo, e, u Skyview sa time se starta. Dakle, oni su riješili najosnovni problem da se ne može sudariti sa drugim vozilom. Tako da će samo Juni Speed sa najvećom brzinom imati takako svog vozača. Evo, u pravoj veličini, na prvom katu i ovdje se vidi ova velika antena Skyway, tako su konstruirani da mogu se približiti jednu drugom samo do 2 metra, dakle nemoguće je spojiti dva unibusa, ne mogu se sudariti da se jedan zaleti u drugog. Iznutra možemo vidjeti, evo još, još dva kristijana, ukupno troje mogu sjesti, na ovo sjedalo. E sad ako dođe jedan Amerikanac sa 260 kg, on će vjerojatno zauzeti i ne bi bilo loše poduprijeti ispod sa nečim da ne pukne. Ali vrlo kvalitetno su napravili ova vozila i unutrašnjost izvana. Izgleda moderno, izgleda lijepo, tako da je ugodno sjediti i stajati u njima. Ja se radujem kada budem vidio sljedeće godine u Minsku i vozilo koje ide 500 na sat Unisvid. Evo Unibike izgleda baš kao jedna kapsula koja će samo što ne poleti kao neki svemirski program, ali malo gospodin Junicki je radio dugo godina u svemirskom programu Rusije i Sovjetskog saveza, tako da vuče malo na te moderne sve, moderna svemirska vozila pa nećemo se čuditi ako budemo više takvih vozila uskoro i vidjeli uživo inače juni e, bike ovaj što je e, bio na raspolaganju i za vožnju e, ima dva sjedala unutri su Pedale koje možete okretati i e, proizvoditi električnu energiju, a usput će vam pokazati koliko ste kalorija skinuli, koliko ste CO2 uštedjeli i koliko električne energije ste naravno proizveli i da ne ćete vi upravljati sa strujom. To ide i bez vas okretali vi to ili ne. Još su i specijalna sjedala, masažeri koji će Ovaj, masirati leđa da bude putovanje ugodnije. E, ovdje možemo vidjeti juni bajkove koje služe za rekreaciju, za turizam. Ja danas gledam desetak autobusa u Osječkoj tvrđi i oni moraju iz Vukovara doći autobusom, onda idu na ručak negdje, pa onda idu obila za kopački rit, tvrđu su sada trenutno gledali. To se sve može napraviti sa unibusevima, unibajkovima i sasvim sam siguran da ti Njemci, Amerikanci, Francuzi koji dolaze ovdje će sigurno htjeti dati 5-10 dolara da se nekoliko sati prevezu i da pogledaju grad i mislim da će puno bolje i lakše to vidjeti jer uglavnom su to umirovljenici koji jako jako teško hodaju i zaustavlja se promet dok oni pređu na cestu kao onaj ona mala djeca u vrtiću tako da imamo ovaj rješenje i za turizam. Ono što je Viktor Baburin isto spominjao, a to su pet ogromnih ciljani projekata koje dogovaraju u Indiji, ako to uspiju dobiti, tamo će pet velikih luka graditi. Vidite kako brodovi ovo čak može i do 35 metara u dubinu, ako je potrebno, čak i do 10 km van u more. Dakle, ako je problem dubina mora, odnosno plitkost, da se brodovi ne mogu usidriti. Oni jedini imaju takvo rješenje. Dakle, do sada nitko na svijetu nije tako nešto osmislio. A ako jedan takav ciljani projekt potpišu i realiziraju, Skyway će moći živjeti i davati dividendu 4 do 5 godina. O pet takvih se razgovara i između 300 i 400, evo sada iz prve ruke on je to rekao, ciljani projekat samo u Indiji. Može se izgraditi na svim urbanim javnim površinama nakon izgradnje kada ovo pušteno u pogon, pješaci, biciklisti mogu i dalje nesmetano ići, dakle neće smetati. Vi znate da je problem divljih životinja kada se napravi autocesta, mora se ograditi, oni su stoljećima, tisućljećima tamo prolazili, mi smo došli i zabranili smo im to. Sa Skyvem to e, neće biti nikakav problem samo će jedan stup morati obići, a sve ostalo je ostaje čista priroda. Tako da će i zeleni biti sasvim sa, jako, jako zadovoljni sa našim prijevozom, pa zato i Dalaj Lama i pozvao jel, Junickog u svoju rezidenciju, jer oni, oni gledaju da sve bude prirodno u svijetu. ovo je jedan od isto velikih projekata to su takozvani unitski linearni gradovi. Dakle, jedno, jedan otok koji može biti umjetni otok, to je e, projekat rađen u Abu Dhabiju milijardu i pol dolara vrijedan, pola milijarde je već isplatio na Skyway račun. E, bankari koji su potpisali taj ugovor. I ovakvi gradovi će se raditi. Dakle, potpuno zeleni gradovi gdje neće ništa zagađivati okolinu. Samo u Indiji je gospodin Junitski bio sada pozvan da predstavi Skyway, jer Indijci žele u narednih 15-20 godina izgraditi do 109 takvih gradova gdje će milijarde ljudi Ovaj, milijuni ljudi, pardon, živjeti. Indija ima milijardu i 300 milijuna ljudi. Ovo je slika sa sajma u Berlinu gdje ćemo ponovo ići organizirano da vidimo što će nam Skyvedo sljedeće jeseni pripremiti. Ja volim biti u toku i takvi događaji ne koštaju puno, put i smještaj to se sve može sa vrlo malo novaca proći, a jedan ukupan dojam i moja odluka je upravo u Berlinu pala. I da, da, 48, evo čestitam, ovo je rekord, to znači da ovaj, dobro napredujemo i evo približili smo se Mađarima, o njih ima negdje između 60 i 80, tako, a jako dobro radimo, evo još jednom čestitam svim liderima, masterima i konzultantima isto tako. Ići ćemo i dalje. Mi ne, ne stajamo sa projektima, rekli smo da ima još 10 milijardi za prodaju ciljanih osnivačkih dionica, a nakon toga, nisam rekao, kreće se sa ciljanim projektima koje ćemo mi kao mreža u sljedećih 20 godina još uvijek moći raditi, naravno onaj koji se ne bude umirovio otišao u penziju, da, da me razumiju i oni u Makedoniji, Crnoj Gori i dalje. Nakon dva tjedna, e, poslije Berlina, to je svjetski inotransajam, e, predstavljeni su se i domaćoj pudlici, publici u Minsku, e, tu možemo... E, ...predstaviti, evo Mitja je neki dan stavio, Mi, ovaj, konzulat, svećani konzul iz Japana, ambasador da tako kažem, je posjetio tako da mu je Junitski osobno objašnjavao ovaj, to, evo to uvijek znaju spomenuti. Pa su bili na sajmu u Džakarti, u Indoneziji, pokazalo se, Baburin je baš i o tome pričao, da su tamo uspostavili jako dobre odnose sa nekim kompanijama koji sada će potpisivati ciljane projekte. Tako da ured postoji i u Indoneziji. Evo malo o ciljanim projektima. Australija planira izgraditi oko 40.000 km skyway dionica, to je prvi ciljani projekt. U Australiji imamo još jedan. Ovaj će koštati oko 50 milijardi australijskih dolara. U back office -u možete iskinuti o tom projektu. I sad nam je nicki rekao da je 95% dozvola papira riješeno od 2012. godine gospodin Rod Hook, glavni pregovarač između Skyway i Australije. Inače bio ministar Južne Australije za promet i cestu. Ako niste znali, Australija zadnjih 100 godina ništa značajno nije investirala u željeznički promet i sada su odlučili to potpuno modernizirati isto kao i ostale zemlje. Indija, rekli smo da je potpisan ciljani projekt između Ranče i Hazaribaga ide brza pruga i tisuću ljudi će indici zaposliti. Vrijednost projekta će biti 926 milijuna dolara, 15% su uplatili na Skyway račun i 3 godine će trajati radovi. Još tu ide i gradski promet i ide i teretni promet. Tako da kada krene, evo ovo je bilo svečano potpisivanje tamo u Indiji, kada krene ona izgradnja kod Dale Lame, onda ovaj projekat isto ide. Evo ministar transporta Indije, pored Junickog, sada su gospodina Junickog prije dva tjedna zadržali još četiri dana u Indiji, baš zbog ovih ciljanih projekata u vezi Luka, tako da sada su dogovorili znači između 300 i 400 novih projekata potpisati. Emirati, rekli smo Abu Dhabi, milijardu i pol dolara, između Abu Dhabija i Dubajija 12 minuta će trajati put, najbrža željeznica na svijetu i oni su spremni to, već su uplatili, rekli smo, pola milijardi. Išli su i malo i u Afriku, pa su bili sada u Uruguaju, to nemamo ovdje upisano, Uruguay su spremni milioneri, milijarderi investirati apsolutno sve projekte što vlada potpiše, tako da izvor financiranja je riješen prije nego što se bilo što bude potpisalo. Turci, Turci su isto potpisali ciljani projekt od jednog grada do skijaških centara, 5,3 km, 10 milijuna dolara projekt vrijedan i to će biti prvi turski projekt isto će krenuti ovaj brzo gradnja. Evo grad Mogilev, vidjeli ste i e, video e, simulaciju. Jako su zadovoljni, već kraj šestog mjeseca je bilo e, gotovo projektiranje. Tako da čekaju se samo neke dozvole i u Bjelorusiji će krenuti i ova gradnja. Ovo je lijevo je gradonačelnik e, grada Mogileva. Evo gospodin Dalaj lama pozvao i unickog nedavno to je jedan od zadnjih ciljevi projekata što su potpisali, a jako je bitno da će prvi projekat biti sad ako bude sve u redu, dozvola 15.9 onda će graditi. Znači, od ovog grada, da u ladar do rezidencije Dalai Lame ima nekih 16 km, to je Tibet, visoke su planine i to će ići prva dionica 8 km, druga dionica 6 i vrijednost 30 milijuna dolara, a Unibuse ju upravo se vamo šalju. Ja čekam YouTube koji ćemo pustiti da vidimo čim krene gradnja. Evo, u Indiji se ovako trenutno putuje i znamo da je to iz 20. godina prošloga stoljeća, Englezi su im to ostavili, a oni jadni nisu ništa modernizirali, ali sada su odlučili, industrija u Indiji sve jača, rekli smo preko milijardi ljudi, gospodin Junicki je dio, dobio svećanu diplomu na sajmu, u Indiji kada je predstavio svoj program e, pametnih gradova. Indija planira 109 pametnih gradova i 4,5 milijuna kilometara dionica izgraditi. Mi želimo luniskom da onih 300-400 projekata što potpiše da bude veći dio samo tu u Indiji. Novaca imaju, nije nikakav problem. Odlučili su modernizirati i dovesti malo u red. Ovu malu zemlju koja je veća od. Svi naši zemalja zajedno. Malo idemo u Ameriku, oni se sada bore ali na drugoj strani, na Floridi sa orkanskim vjetrovima, Irma ih je napala, ali evo između Las Vegasa i Los Angelesa, žele jednu dionicu 240 milja i tu će se graditi brza pruga, a osim te brze pruge će graditi junitski linearne gradove. Ako se to bude potpisalo, to će biti naravno najveći ciljani projekt na svijetu, košta će mili tisuće milijardi, odnosno trilijune dolara, tako su ovaj, rekli na jednom webinaru. Ima još dosta projekata koji imaju potrebe za izgradnju. Ali evo do sada 30 ciljanih projekata je potpisano i to je jako bitno. Jer sa jednim ciljanim projektom ako je dobar, vrijedan i barem jedno 50 milijuna dolara mogu ići na burzu i mogu se već natjecati sa cijenom. Ja vjerujem da kad budu izašli na burzu da će imati barem 100 ili možda i 150 ciljanih projekata kako se može postati dio ove velike kompanije za 4-5 godina, ovo će biti povijest i ljudi će reći, eh, da sam ja barem onda čuo, sad sam kupio za 30 dolara, a za za ne znam 2-3 godine bit će 35 pa će biti sretni kako su ovaj, zaradili. Prvo se treba registrirati. Svaki član. Ima u back office referal linkove koje može iskopirati i poslati nekom novom suradniku. Kada upiše svoju mail adresu, pojavi se ovako jedna sličica koju treba ispuniti. Znači, piše ime preporučitelja, upisati broj telefona email adresa upisana, ime, prezime, kreirate lozinku, password, ostavite ove kvačice, stisnite sign up i vi ste član. Dakle, mora ići besplatna registracija, ne može drugačije. Nakon toga, kad se registrirate, sa vašom email adresom i lozinkom se možete ulogirati u vaš back office ili web ured i tamo napraviti verifikaciju, to će vam pomoći sponzori možete pročitati ugovore ako, vas zanima, engleski i ruski je stavljeno. Zatim možete vidjeti pakete, ovo su paketi u devetoj fazi, dakle još uvijek vrijede, vrijede još 8 dana, nakon toga idemo u desetu fazu. Ovaj paket je dva put po 300 dolara, ali preporučuje se odmah uzeti u roku 24 sata, jer ćete onda dobiti 87.000 dionica i jedno, jedan grm borovnice. Drugi paket 125 tisuća dionica, dva put po 500 dolara i dobijete jednu vočku. Inače u Eko Parku svi investitori koji su kupili paket od 5000 dolara ili ovako neki promotivni, dobiju jedno drvo jedan natpis sa vašim imenom i pločicom, tako da je to vaše drvo u vašu čas zasađeno. Ako želite, možete otići ubrati šljive, višnje, jabuke. Računajte mjesec dana poslije kad kod nas ovaj, je sazrije, onda idete tamo jer malo vegetacija kasni. Imamo ove standardne pakete koji daju i drvo. To je 5000 dolara, 825.000 dionica, 10.000 daje 1 800 000, 25 000 4 25.000 i najveći paket u ovom segmentu je 50.000 dolara gdje još uvijek dobijate 10 milijuna dionica. Dakle ovdje je diskon 200, za 1 dolar dobijate 200 dionica. Naravno kad to bude na burzi 1 dolar, onaj koji kupi ovaj paket će imati jednu solidnu, solidnu vrijednost. Ako ne bude prodao za 3-5 godina može stvarno ovaj, imati veliki, veliki veliku ovaj, vrijednost. Inotrans paketi, oni se isplate uzeti ako barem dvije ili tri, dva ili tri takva paketa izaberete. Jer prvi put dobijete za 1000 dolara 115.000 dionica, drugi put 150, a treći put 200.000 dionica. Ako kupite četvrti put, ali to sve morate sada do 19.9. jer dotle traje faza. Za djecu, maloljetnu djecu naravno ne možemo posebno upisati, ali kod nas u back officeu ih možemo registrirati pod nama. I ako želite kupiti vašoj bebi ili studentu, potpuno je svejedno, možete i jedan i drugi. Verificirate prvo sa osobnim podacima, 65 dolara mjesečno, 84.350 dionica. 150 dolara mjesečno, oba su na 9 mjeseci, dakle na rate. Ako želite, možete i odmah platiti, to je vaša stvar, 210.250 dionica. Imamo onda pakete mjesečno 500 dolara, 10 mjeseci, 800 tisuća dionica, zatim 1000 dolara mjesečno, 1.700.000, 2.500 dolara mjesečno, 4.500.000 milijuna i 5.000 dolara mjesečno, 9.500.000 milijuna dionica. Onda imamo ove male pakete, koje su kreirani za svakoga. Smatra se da 25 dolara, to je u kunama nekih 170-180 kuna sa troškovima uplate, možete dobiti 25.000 dionica. Ovi paketi, sva četiri, idu akcija da prve dvije rate platite i onda dobijete još dodatne dionice. Dakle, prvi mjesec 50 dolara, i 8 mjeseci po 25 i dobijete 25.000 dionica. Sljedeći paket je Senior, on košta ovaj 250 dolara, ovaj 400. Dakle, 150 dolara je više, ali se dobiva dosta više dionica, 42.000 na 50 dolara mjesečno. Sljedeći je Steady, 100 dolara mjesečno, njega zapamtite, dobijete 135 tisuća dionica i ovaj je od 200 dolara mjesečno, 270 tisuća dionica, 8 mjeseci. Isti tip paketi imamo po mjesečno 25, dakle ne morate duplo, ali ako želite bonus... U ovim paketima trebate uključiti dvije osobe u sljedeći 30 dana, da i oni kupe jedan od tih paketa i čim uplate prvu ratu, vi ste se kvalificirali za bonus, to ću vam pisati u back office -u. 50 dolara mjesečno, 300 dolara mjesečno, samo na 2 mjeseca, i 100 dolara mjesečno na 10 mjeseci. Imamo ovaj veliki, 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 270 tisuća dionice. Ako je netko zaradio od bonusa, a po svemu sudeći imamo dosta lidera, mastera, od bonusa mogu kupiti jednokratno 250 dolara. Znači ovo ne uzimamo sa share accounta, nego sa bonus akaunta. 27.500 za 400 dolara jednokratni 46.800, za 1150.000 i za 1.800 279.000 dionica. Ako još želimo neki mali paket uzeti iz tablice, imamo ovdje gdje piše price, za 15 dolara dobijamo 375 dionica. Za 350 dolara imamo 31.500, za 1000 dolara 115.000 i tako dalje, 150.000 dolara, 33.750.000. Ako neko ima toliko novaca i želi, može znači kupiti i to. Kada otplatite paket ili kupite ovaj, jedan paket odjednom, dobijete prvo certifikat od Skyway Capitala koji vam pokazuje koliko imate dionica, broj certifikata, kada je datum, kad je kreiran, vaši osobni podaci koje ste unijeli, naravno račun mora biti verificiran prije toga i direktor Skyway Capitala Evgenij Kudrašov, on je samo zaposlenik u ovoj kompaniji, ako Junicki kaže da on ne valja, stavit će nekoga drugog. Za sad smo zadovoljni jer se trudi, rješava, odgovara na ovaj probleme. Tako da mislim da OK, vodi ovaj posao. Mnogi misle da će Skyway kapital nestati, jel, dakle, on je samo u službi korporacije i to je svima jasno, to se ne postavlja pitanje onima koji to znaju, jel? Svakog petog u mjesecu, rekli smo, novac se prebacuje u holding. Kad se transferira, onda dobijete na ljepi certifikat kojega možete naručiti za 10 dolara. Oni će vam izraditi, poštati, poslati poštom na adresu koju ste naveli. Znači, holding je Euro-Asian Real Skyway System Holding Limited izdano 60 milijardi 130 milijuna dionica, nominalne vrijednosti 1 dolar. Dakle, ove dionice već vrijede 1 dolar, samo što nemaju trgovačku vrijednost. Znači, kada bude prava trgovačka vrijednost, onda će to će biti kad budu izašli van na vanjsku burzu. 660.100 dionica, broj certifikata, od 26 milijardi do 26 milijardi 274 i tako dalje. Sada je prodano 50 milijardi, dakle još 10 milijardi dionica je ostalo. Još u back office -u, nakon određenog vremena, kada se ažuriraju brojevi, vi možete skinuti u PDF-u jedan registar gdje imate isto potvrdu za svaki certifikat na jednom listu koliko imate dionica, vaše podatke, sve, tako da imate još jednu dodatnu potvrdu, osim ugovora i certifikata. Na www.isin.org postoji jedna video gdje možete se registrirati i onda vidjeti sve kompanije koje su na burzi i koje su spremne za izlazak van na burzu, tako da Skyway isto možemo ovaj napisati. Evo malo za razmišljanje. Ko je kupio 2010. bitcoina za 10.000 dolara, danas ima između 400 i 450, pa čak i 480 milijuna dolara koliko se bitcoin kreće. Da smo samo za 100 dolara kupili, imali bi 4,2 milijuna dolara. Nažalost, ja sam znao za Bitcoin, tri ponude sam imao, ali nisam to shvatio ozbiljno, a 100 dolara, pa da i ništa nije bilo od Bitcoina ili 500 dolara, ne bi mi danas falilo u životu, ali da sam stavio 500 dolara, 5 put 4, 20 milijuna dolara, mislim da bi ovaj, sasvim, sasvim drugačiji bio život. Nema veze, to je jedno, jedan izazov dalje. Da smo u Apple ušli prije 27 godina sa 100 dolara, danas bi imali gotovo pola milijuna. Da smo u 2017. godini kupili Skyway dionice 10 mjeseci po 100 dolara mjesečno, dobili bi 135.000 dionica i danas u 2020. godini kada je Skyway dionica 15 dolara imamo 2 milijuna i 25 tisuća dolara. I dobivamo dividendu od 1%, godišnje 20.250 dolara ili mjesečno 1687. Još kad pridodamo mirovinu isto 1600 kuna, onda možemo reći da smo sretni umirovljenici i da dobro živimo. Evo, a ovo je sadašnjost i budućnost. Ja vjerujem da u 2020. to neće biti dionica 15 dolara, nego možda 25, možda 30 ili više, tako da imamo sada šansu. Ako bude i 2 dolara, jako, jako dobro smo prošli, tako da mislim da ćemo biti zadovoljni. Alibaba je 154, Facebook 170, Apple 159 dolara, oni su isto bili u prodaji sa nekoliko centi ili manje od centi, pa ih nismo kupili. Zašto? Pitanje ostavljam svakome nek u glavi sebi odgovori evo toliko je o paketima što se tiče marketing plana kompenzacijskog plana već svaki koji je kliknuo vidim da nikica i kristijan pišu ovdje kada se registrirate vi postajete klijent, ako kliknete da prihvaćate uvjete ovog marketing plana, automatski vam se otvara još jedan back office i postajete partner. Kada ste partner, onda možete imati referral link i ponuditi nekome ovu mogućnost. Kao partner već dobijate 15% na direktne, 4 na drugu liniju, 2 na treću i 1% na četvrtu liniju. Tako možete postati konzultant pa idete dalje do lidera. Lider ima 200 dolara vlastite, tri direktna ovaj, sa 200 dolara i ukupne investicije prva linije i vlastite 2000 već dobiva do šeste dubine. Bonus se dobiva na bonus račun i isplać, isplaćuje se u roku od 5 minuta. Dakle, ako vam ovaj pero u petoj dubini uplati 100 dolara, vi ćete 2 dolara dobiti na mail da ste primili, odite u back office i vidite da je novac tamo. Čim skupite 30 dolara ili više, onda možete postati sebi na vašu ADV karticu ili na Bitcoin račun ili na vaš masteru karticu koju imate u bilo kojoj banci ako želite. Lideri dobivaju osim bonusa još 15% na share account. Taj novac ne možete izvaditi, ali možete kupiti dionice. Masteri imaju 3 lidera, vlastite investicije 1000 dolara i 5000 ukupno. Dobiva se do 9 nivoa bonusa. Ekspert dobiva već do 20 dubine, i top ekspert dobiva do 24. dubine. 11 ljudi je uspjelo postići za godinu i pol dana top ekspert. Jedan iz slovačke je vlasnik jednog hotela je to napravio prvi mjesec. On se potrudio, sazvao je svoje prijatelje, po 20-30 ljudi objasnio je, svi su investirali, čovjek si napravio top eksperta. Top ekspert dobiva bonus i dobiva još 50% na share račun. Osim toga, vi ako imate u prvoj liniji 5 prodanih paketa, da li je to jedna osoba ili više njih, dobit ćete još 1%. Znači, sa 15 dobijate 16% od sada do kraja mjeseca na sve direktne suradnike. Ako imate 10 prodaja, dobit ćete 16, 17%, sa 20 prodaja dobivate 18%. I unatrag vam se uvijek isplati onaj 1%, kao da ste prvi dan imali 18%. Fair firma potpuno isplaćuje, nema nikakih problema. Evo, ja mislim da smo dobili neke informacije što se ovoga tiče. U Facebook grupi ćete dobivati sve novosti, sve što se bude događalo. obećao sam objašnjenje i registracija svih firmi, kompanija u korporaciji Uh, i u korporaciji, tako da ovaj, dobivate uh, sve informacije da možete ljudima uh, pravo vremeno dati sve, a pa, naravno uvijek se može pitati, imate i sponzore i viđamo se uh, na offline seminarima, a predlažem da se svi vidimo u Budimpešti, možemo i otići ovaj, tamo na dan dva, masteri, svi koji su masteri dobit će jednu besplatnu večeru i dobit će noćenje, tako da evo imamo vremena do 7.10. evo gotovo mjesec dana, ko nije master neka napravi naš sponzor Lasto Sivoš će nas počastiti. Evo, hvala vam lijepo na pozornosti, želim vam i dalje ugodnu večer i malo smo produžili, ali danas je bilo puno uspjeha, želim puno novih lidera i mastera i naravno i eksperti u vas čekaju. Laku noć.